До sada. Ne možeš popiti sav alkohol, ali možeš raditi na tome. Mozgao sam tako nešto uz bocu Budweisera, dok su dvojica mladih policajaca s djevojkama sjedili pored mene. Pričali su o prošlom vikendu, kako je bio mršav ulov vozačkih dozvola i kako su malo prijava odnijeli u stanicu i kako im je bilo do sada. Ja sam čekao katamaran i pušio. Gledao sam tamo preko luke i pratio brodo. Budweiser je bio pitak i nije mi se žurio. Imao sam sasvim dovoljno vremena na tenane ga cijevče. Dok sam tako sjedio i čekao na brod koji nikad neće doći, kako veli jedna pjesma, došlo mi je da zavalim bocom jednog godina, pa da ni njima ni meni ne bude dosadno.